Pa gledajte, kad vam se složi, dakle, kad vam se složi određeni okvir koji vam govori da ste vi krivi, da su tu neki nevini seljaci koji dižu pobune, seljaci kojima je na čelu čovjek koji je inače bravar po struci, svinje nikad nije držao ili ih nije držao u zadnjih nekoliko godina, onda naravno da se postavlja pitanje. Međutim, medijski okvir je složen, građani očito temeljem tog medijskog okvira donosi određene zaključke i ja vjerujem da on nije imao ništa drugo nego da kaže ono što je prava istina, dakle tu su određene institucije očito radile. On nije rekao nikakvo ime i prezime, mislim da je to dobro. Ali da je rekao da postoji tu još nešto, ja mislim da građani imaju pravo znati. Ja mislim da građani imaju pravo znati da je tu bilo još nešto. Kao što je u onom slučaju, kad se sjećate, ako se sjećate, kad su se gađale jajima, pa je oporba stvorila kompletan komunikacijski narativ jaja, na kraju je tu bilo još nešto osim samih jaja, ne? Mislim, nešto sa pušenim mecima, ako se ne varam. Možete li paziti ovo medijski okvir oko seljaka koji prosvjeduje? Pa medijski okvir je tu na početku vrlo jasan stvoren. Dakle, stvoren je kako mi imamo, poklaćamo praktički cijelu Slavoniju, istrijebit će se svinjogojstvo. Dakle, i u ovom trenutnom slučaju, ako se ne varam, svega 3% ukupne, rekao bih, ukupnog stočnog fonda vezanog za uzgoj svinja u Hrvatskoj je, dakle, eutanaziran. S druge strane, stvorena je praktički percepcija da je uništeno cijelo, mislim, ne od strane medija i novinara, nego od strane prosvjednika. Mediji su naravno to prenijeli, što je apsolutno s pravom. Međutim, pitanje je u biti što stoji za tih seljačkih prosvjeda. Sad vidim da i jedan dio medija isto tako je počeo razotkrivati cjelokupnu tu priču. Nije baš da su, mislim, ja suosjećam sa doista stvarnim proizvođačima svinjskog mesa i uzgajivačima, međutim, nekako mi se čini da sve više u javnosti su lideri oni koji možda ni ne znaju kako svinja izgleda. Tako da, mislim da je tu i premijer htio, rekao bih, poentirati, jer očito je da postoji određena